Derbi 28. kola druge Hrvatske nogometne lige odigrani u Sesvetama, gdje su domaće Sesvete dočekale vodeći Rudeš. Domaći trener Denis Bezer nije mogao računati na ozlijeđenog Begonju, te su u posljednjoj liniji ispred vratara Šarlije bili Karamarko, Džijan, Jelić i Mikulić. Ispred njih Jurjević, Kontek, Ćosić i Ivančić, dok su prema naprijed prijetili Dučkić i Štrkalj. Igor Biščani u istočni dio grada stigao s namjerom da osvoji 3 boda kako bi zadržao vodeću poziciju, ali i bez Havojića koji nije mogao nastupiti zbog kartona te je njegovu poziciju zauzeo Mihić. Na prvu ozbiljnu situaciju čekalo se do 20. minute. Odlični Antonio Boršić prošao je kroz obranu domaćih u 16 metara i lijepo naciljao za 1-0 Rudeš. 0-1, gubitak je postigao igrač broj 14, Boršić Antonio. Drugi je pogodak Rudeša stigao u 28. minuti, kad je Kamenar izvrsno pogodio iz kosa, pa je vratar domaćih Šarlija bio potpuno nemoćan. 2 udarca Rudeša donijela su prednost od 2-0, što je svakako bio šok za domaću momčad. No Sesvete su u završnici prvog poluvremena počeli prijetiti. Prvo su u 36. minuti lijepo kombinirali Dučkić i Štrkalj, a na kraju je vratar Hendija obranio udarac Dučkića. Ipak 3 minute kasnije Sesvete dolaze do pogotka. Povukao je Dučkić i uposlio Ćosića koji šalje loptu u 5 metara, a Štrkalj je na pravom mjestu i smanjuje prednost Rudeša. 2-1, gubitak je postigao Bredevečaj, Štrkalj Čolipa. U 45. minuti Dučkić prolazi pored Vuce, daje povratnu loptu za Štrkalja, ali igrač Osijeka na posudbi u Sesvetama gađa pored vratnice. Prvi udarac prema vratima u drugom dijelu vidjeli smo u 51. minuti. Čubili na kraju pucao pored gola. U 54. minuti opasno je na suprotnoj strani, ali pokušaj Mikulića blokira Mesarić. U 77. minuti Vuco daje odličnu loptu za Babića. Vratar Šarlija istrčao, lopta stiže do Kamenara, ali njegov je pokušaj blokiran. Odmah potom utakmica je riješena. Jelić je u 16 metara srušio Babića, a sudac Pečarić pokazao na 11 metara. Siguran izvođač bio je Matko Babić, koji je time potvrdio pobjedu i nova 3 boda Rudeša, dok je ovo bio 3. poraz u nizu Sesveta. Imali smo nekakav plan s kojim smo došli, na našu sreću plan je funkcionirao dosta dobro, uspjeli smo zabiti iz nekih situacija iz kojih inače nismo zabijali u zadnje vrijeme, 2 lijepa gola, nakon toga primili možda malo nepotrebno taj gol koji ih je vratio u igru i onda smo sve po vrijeme opet stali čvrsti blok, radili ono što nam je donijelo toliko toga dobroga u prvom poluvremenu i čekali svoju šansu, dočekali je, zabili 3. gol i mirno završili utakmicu i sve u svemu moram čestitati naravno svojim dečkima na odlično odigranoj utakmici, ispoštovali su sve naše dogovore i pobijedili jednog kvalitetnog protivnika, tako da smo jako sretni naravno. Nevjerojatno je da Rudeš iz prvog pa onda i iz drugog udarca odmah poentira i na taj način dobije sigurnost daljnje u utakmici i usmjeri utakmicu definitivno u svom smjeru. Nemam previše što zamjeriti svojim igračima. Oni su danas dali u energetskom smislu nekakav svoj maksimum, su maksimum. A nas je dohvatila jedna nezaobilazna, rekao bih, pojava gdje smo u jednoj seriji pozitivno dobroj, možda se malo i potrošili.